U ovoj općini do sada je izgrađeno oko 14 km vodovodne mreže, a po završetku pete faze doći će se do brojke od 18 km. Ova peta faza obuhvaća nekoliko ulica u Domaljevcu. Mi smo završili ulicu Kralja Tomislava, trenutno se izvode radovi u ulici Matije Gubca. Ostalo je još, kada se ona dovrši, dva kraka ulice Posavskih branitelja, isto tako u Ante Starčevića jedan odvojak, te dionica od vodotornja do bazika. Vremenski uvjeti su idealni za rad, pošto je drugi mjesec, trebalo bi biti kiše i to sve, ali evo, dozvoljava vrijeme za rad. Radovi ekstra dobro napredu. Radimo, firma Vodokom radi ulicu Josipa Juraja Strossmayera, a firma Sigma radi Matije Gubca. Vrijednost ove faze radova je oko 450.000 maraka, a općinski načelnik ističe da je raspisan i natječaj za novu fazu. Dovršetak radova uvelike ovisi o vremenskim uvjetima, ali ukoliko sve bude po planu, do 5. ili 6. mjeseca radovi na ovoj fazi bi trebali biti gotovi. Mi smo raspisali novi natječaj za novu fazu, a u njoj planiramo dovršiti kompletno mjesto, naseljeno mjesto Bazik, i ulicom Marka Tomušića, odnosno Rakitovcom, doći ćemo do kapelice u Grebnicama i jedan krak lijevo prema Lušićima. Peta faza radova, kao i prethodne, financira se iz sredstava Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Vlade Federacije i Vlade Županije Posavske.